Zajednica sportskih udruga općine Križ na svečanosti je dodijelila priznanja najboljim sportašima, sportskim kolektivima, sportskim nadama te istaknutom sportskom djelatniku. Rezultati su doista izvrsni. Rezultati su i na lokalnoj, i na županijskoj, i na državnoj, pa čak i na međunarodnoj razini i doista vjerujem da će ti rezultati u budućnosti biti daleko veći i daleko uspješniji nego do sada. Između ostalog proglašeni su najbolji sportaši i kolektivi u kategoriji školskog uzrasta te mladih, dok je titulu najbolje sportašice općine ponijela rukometašica Petra Kantura. Bila sam stvarno oduševljena kada sam saznala, stvarno super, iznenađena sam. Titulu najboljeg sportaša 3. godinu zaredom zaslužio je karatist Luka Koščević. Ova sama nagrada mi je samo još jedan veliki poticaj za daljnji rad. Sportskim kolektivima općine proglašeni su ženski rukometni klub Trnina, rukometni klub Sloga Novoselec Križ te karate klub Kik. Išli smo na to da što više nagradimo sportaše koji su se istakli svojim trudom i zalaganjem i svojim rezultatima, a posebno zbog toga što se radi uglavnom o djeci. Dodijeljeno je priznanje istaknutom sportskom djelatniku koje je primio Đuro Paher, budući je u različitim sportovima aktivan od 60. godina prošlog stoljeća, posebno u stolnom tenisu. Svako priznanje ima težinu, to je jedno zadovoljstvo, a i podstrek za budući rad, mada ne znam koliko je meni još budućeg rada ostalo. Kriška sportska zajednica ima 12 klubova s oko 800 sportaša, s čime su svi ponosni. Kada se tome pridodaju brojni odlični rezultati, ponos je još veći. Dakako da smo ponosni, u prilog tome i ova brojka koju ste sami izrekli, 28 sportaša čije su imena ispisane na plakete, koji nižu uspjehe ne samo sada, već i prije, a nadamo se i u buduće. Na samoj svečanosti nastupile su kriške mažoretkinje, plesna skupina Stars te kriški učenici s recitacijama i skladbama na violini i gitari.